Niz lokalnih problema generira se na europskoj razini, istaknuli su članovi inicijative Srđe naši, Srđe grad na konferenciji za medije održanoj povodom izbora za članove Europskog parlamenta. Bila je to prilika za javnu podršku koju su uputili političkoj platformi Možemo, s kojima su i ranije surađivali. Ovom prigodom naveli su razloge svoje aktivacije, a jedna od glavnih tema koje žele artikulirati na europskoj razini je zdravlje. Vidimo da smo sa svakom novom humanitarnom akcijom u kojoj skupljamo novce da bi teško bolesna djeca imala šansu za život i da bi mogla pristupiti inovativnim terapijama koje postoje na globalnoj razini, sve smo dublje svjesni činjenice da zapravo zdravlje i šansa za život ovise o debljini nečijeg novčanika i da to sve više ovisi o nečijoj milosti i milosrđu, a da sve manje postaje naše pravo. Uz Svjetski dan zdravlja koji je obilježen jučer, liječnice Zavoda za javno zdravstvo Dubrovačko-neretvanske županije posjetile su Dubrovačku televiziju kako bi i na ovaj način ukazale na prijeku potrebu preventivnih pregleda koji pomažu što ranijem otkrivanju pokazatelja bolesti. Ovakve akcije naša bi populacija trebala ozbiljnije shvatiti, istaknule su liječnice i naglasile kako treba voditi računa o raznolikoj, umjerenoj i uravnoteženoj prehrani uz dovoljno svakodnevne tjelesne aktivnosti. Mutnoća na izvorištima Duboke Ljute i Zavrelja te u pripadajućim vodoopskrbnim sustavima je unutar dozvoljenih vrijednosti kao i voda na području Župe Dubrovačke te se može koristiti za piće. U vodoopskrbnim sustavima Omble, Palate, osim Elafita i Nereza još uvijek je prisutna povišena mutnoća pa se takva voda ne preporučuje za piće. Vodovod Dubrovnik u suradnji s javnom vatrogasnom postrojbom Dubrovački vatrogasci osigurao je opskrbu pitkom vodom, a kontrola i dezinfekcija provode se redovito. Te će o svim promjenama javnost biti pravodobno obaviještena. Nakon što su igrači Dubrave u Zagrebu poveli u polufinalnoj seriji, košarkaši Dubrovnika su izjednačili Slavljem u sportskoj dvorani u Gospinom polju, te su u četvrtom pokušaju konačno došli do prve pobjede protiv Dubrave ove sezone i izborili majstoricu rezultatom 87-79. Sutra od 19 sati pogledajte emisiju Kulturni razgovor u kojoj je gošćom časna sestra Ružica Dodik, dok od 22 sata budite uz emisiju iz živog grada, grada građanima, građani gradu.